Jedna stvar koju često vidi na razgledavanjima je da kupci obiđu nekretninu, kažu lijepo je i odu, a zapravo nisu dobili ni jednu informaciju koja im pomaže donijeti odluku. Svaka nekretnina ima nešto svoje, nekad je to lokacija, nekad osjećaj u prostoru, nekad potencijal koji se ne vidi na prvu. I zato koliko god gledali fotografije ili čitali oglase, nikad zapravo ne možete znati sviđa li vam se neka nekretnina dok ne istražite sve opcije. Zato razgledavanje nije šetnja, nego istraživanje. Važno je postavljati prava pitanja. Danas ću objasniti kako se ponašati na razgledavanju nekretnine, koja pitanja postaviti, što imate pravo pitati i kako razgovarati s agentom ili vlasnikom da dobijete stvarne konkretne informacije. Razgledavanje nije trenutak odluke, to je trenutak prikupljanja informacija. Ako vam netko kaže osjetite prostor, to je u redu, ali vi ste tamo prije svega da provjerite činjenice. Dobra odluka ne nastaje iz prvog dojma, nego iz kombinacije dojma i informacija. Prvo pitajte osnovne stvari. Kada je objekt građen? Je li bila adaptacija i kada? Je li sve što vidite legalno? Zatim dokumentacija. Ne morate tražiti papire na stolu, ali imate pravo pitati u kakvom su stanju. To je normalan dio kupnje. Ovdje vidi jednu situaciju koja se često ponavlja. Kupci dođu u nekretninu koja im se zapravo sviđa, ali onda počnu uspoređivati isključivo cijenu. Kažu u istoj zgradi postoji veći stan za manje novca ili negdje drugdje mogu kupiti više kvadrata. I to je potpuno razumljivo. Svi žele kupiti nekretninu po realnoj cijeni, ali problem nastaje kada cijena postaje jedini kriterij. Posebno kod nekretnina u kojima planirate živjeti duži period. Ako si možete priuštiti nekretninu koja vam se sviđa, često se događa da kupci previše vremena provedu tražeći savršenu kombinaciju koju zapravo nikad nisu ni isprobali u stvarnosti. Postavite si parametre, tražite 6 mjeseci i kažete nije problem, imam još vremena. Onda prođe godina pa 2 i potraga počne stvarati nervozu jer ništa nije dovoljno dobro. U tom procesu ljudi često prestanu prepoznavati dobre nekretnine koje su im već bile dostupne. Pametni pristup je ponekad reorganizirati prioritete. Možda cijena, lokacija ili godina gradnje ne moraju svi biti savršeni u isto vrijeme. Jer nekretninu u kojoj živite kasnije možete prilagoditi sebi, ali vrijeme koje potrošite tražeći nešto idealno ne možete vratiti. Kupci se često boje pitati za papire, da ne ispadnu nepristojni. Ali istina je suprotna, ozbiljni kupci uvijek pitaju. Ako vam agent kaže provjerit ćemo i javiti, to je korektan odgovor. Ako dobivate nejasne odgovore, to je informacija samo po sebi. Ako želite dobre informacije, morate biti konkretni. Kritiziranje nekretnine pred vlasnikom, lov na mane i glumljenje nezainteresiranosti, to vam ne pomaže. Recite za što kupujete, u kojem ste rasponu i što vam je važno. Što ste jasni, dobit ćete konkretni odgovor. Dobra informacija je ona koja se može provjeriti. Ne znam, ali provjerit ću je u redu. Ma svi to rade, nije odgovor. Dobra kupnja se ne događa na razgledavanju, nego nakon razgledavanja. Kada se postave prava pitanja, provjere činjenice i prespava odluka. Ako imate dodatna pitanja, pitajte ih. Razgovor je uvijek bolji od pretpostavki.